Poštovane gledateljice i gledatelji, dobar vam dan, dobrodošli u studio portala Klikni.hr. Godina za nama bila je puna projekata i izazova za Bjelovarsko-bilogorsku županiju. Danas smo u studiju ugostili Bjelovarsko-bilogorskog župana Marka Marušića kako bismo se zajedno osvrnuli na proteklih 12 mjeseci. Župane, dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan vama, hvala vam na pozivu i lijep pozdrav svim vašim gledateljicama i gledateljima. Župane, jedan od ključnih događaja u našoj županiji u ovoj godini bilo je stavljanje u funkciju Bjelovarske bolnice, nove bolnice. Stigle su i dobre vijesti vezane uz otplatu kredita. Jeste li zadovoljni? Pa kako ne bi bio zadovoljan, apsolutno, zaista izvanredne vijesti. Kad smo dobili konačnu potvrdu da je ova stavka kredita uvrštena u državni proračun, to je zaista ispašavanje cijelog zdravstvenog sustava naše Bjelovarsko-bilogorske županije. Ja moram i podsjetiti zbog naših gledatelja koliko smo mi zaista bili blizu same blokade zbog ta dva kredita koji bi sad ove godine dospjeli na naplatu. Tu riječ je o anuitetima od 17,5 milijuna kuna. I ako uzmemo u obzir da mi 14, gotovo malo više od 14 milijuna kuna dobijemo za sve naše zdravstvene ustanove, dakle i za hitnu i Zavod za javno zdravstvo i za bolnicu i Daruvarske toplice, onda i da sve damo, jednostavno nemamo dosta za otplatu kredita. Tako da ovo zaista je rezultat jednih velikih napora, nije bilo jednostavno. Svi drugi župani isto svoje traže, ali ja moram iskoristiti prigodu da se i zahvalim samom predsjedniku vlade na razumijevanju i konačno je završena i ta strepnja od blokade sustava samim uvrštenjem i otplatom kredita od strane države, ali isto tako predobre vijesti da je riješeno i opremanje bolnice koje isto nije bilo planirano, dakle tokom iduće godine na naš račun, odnosno kupit će se oprema za 50 milijuna kuna, a u onoj 2024. još 20 milijuna kuna. Dakle, sve one želje i potrebe koje su bile potrebne da se nova bolnica kompletno opremi sa novim uređajima je dobila zeleno svjetlo, tako da ćemo u roku 2 godine imati i kompletno opremljenu bolnicu bez jedne kune kredita. Tako da su to zaista dobre vijesti i samim time mi ćemo normalno i podići kvalitetu našeg zdravstvenog sustava i to je ono čemu mi trebamo svakako težiti. Tako da još jednom hvala i predsjedniku vlade i ministrima na razumijevanju i na ovoj svakako hvale vrijednoj pomoći. Kad ste već spomenuli kvalitetu zdravstvenog sustava, godinama smo slušali o problemima u zdravstvu naše županije, prvenstveno zbog dugih lista čekanja u bolnici, ali i nedostatka liječnika i u bolnici, ali i u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Ima li tu pomaka na bolje? Pa ima, s obzirom da smo bili svjedoci nažalost i one 2 pandemijske godine uzrokovane covidom, sigurno i u razgovoru sa samom ravnateljicom te liste čekanja se smanjuju. Ono što svakako meni budi optimizam, a mislim svakako nama, je da tokom ove godine došlo čak 28, ako se ne varam, novih liječnika. Dakle, to je sve ono što nama budi optimizam, jer pogotovo u ovim središtima kao Garešnički Brestovac, Đulovac, gdje godinama nije bilo liječnika, dolaze liječnici iz drugih županija i to je zaista ono čemu trebamo težiti, tako da i ove mjere koje mi provodimo za privlačenje liječnika i medicinskog osoblja daju rezultate, jer spomenut ću da mi sufinanciramo i troškove kamata na stambene kredite, na troškove podstanarstva, na stručna usavršavanja, da smo podigli i iznos stipendija za studente medicine sa 1.000 na 3.000 kuna mjesečno. Dakle, to su sve one stvari koje, kada se podvuče crta da je, 20-ak i više liječnika novih došlo u našu županiju, svakako nam budi optimizam i
to je ono čemu težimo i gdje ćemo svakako nastaviti raditi. To su sjajne vijesti. Sjajne vijesti su i to da Bjelovarsko-bilogorska županija konačno dobiva svoje prve kilometre brze ceste. Dakle, pri kraju je završetak brze ceste od Zagreba prema Bjelovaru, no najavili ste da to nije kraj. Pa svakako nije kraj. Evo, drago mi je da opet moram spomenuti vladu, jer mi smo županija koja do sad nije imala ni metra brze ceste. Drago mi je da je i potpisani ugovori za izgradnju dovršetka brze ceste do Bjelovara. To je kroz nekih 2 godine bi trebalo biti po planu realizirano i to će svakako oplemeniti ovo bjelovarsko područje i svakako ga učiniti konkurentnim. Ono što mi, normalno ja gledam kao županiju, da moramo ići dalje. Dakle, ja sam i u razgovoru i sa ministrom Butkovićem, sa premijerom. Jedna od strateških stvari i Republike Hrvatske i nas kao županije i nastavak brze ceste kroz našu županiju, konkretno prema Virovitici, tako da i ovaj dio županije prolaskom brze ceste ćemo svakako učiniti konkurentnijima, jer znamo svi šta brza cesta znači za ta mjesta i svakako će i privući i nove investicije, ali ono što je jako bitno i što je jedna od mojih nekakvih najvećih zadaća je i zadržati stanovništvo na našem području, tako da su to sve neki benefiti koji će ići u tom smjeru. Konkretno, ja vjerujem da ćemo i u roku 2 godine prema najavama ministra Butkovića i konkretno potpisati određene ugovore kako bi se taj nastavak prema Virovitici i konkretno počeo raditi. Tako da idemo u dobrom smjeru i s obzirom da do sad nismo imali ni metra brze ceste, uskoro bi mogli imati i tekako puno kilometara. Puno više. Da. Bilo je puno dobrih vijesti, ali nije čitava godina bila idealna, bajkovita. U rujnu je dio županije, prvenstveno Čazmansko područje, Grubišno Polje, još nekoliko općina pogodilo jako nevrijeme. Stigla je izdašna pomoć iz državnog proračuna. Ono što građane vjerojatno najviše zanima, kad će krenuti prve isplate odšteta. Nažalost, 15. rujna je našu županiju pogodilo do sada nezapamćeno nevrijeme. Ja koristim i priliku da se zahvalim prije svega našim stručnim službama na čelu sa vatrogascima koji su zaista dali sve od sebe i odradili onaj lavovski dio posao taj tjedan. Tu su svakako i komunalci i strujari koji su zaista bili koordinirani. Ja sam bio prisutan zajedno i sa gradonačelnicima i načelnicima gotovo to cijelo vrijeme. Bili smo koordinirani, tako da smo na najbolji mogući način mogli u kratkom roku pomoći našim sumještanima. Taj dan je istigao kod nas u Čazmu i ministar, odnosno potpredsjednik vlade Tomo Medved. Stalno smo bili komunikaciji sa ministrima, sa predsjednikom vlade šta nam treba od pomoći i zaista je to dobro izgledalo. Mislim da možemo biti primjer ostalima u slučaju, ne daj Bože, takvih nevremena. Ono što svakako zanima naše sumještane je ova izdašna pomoć od 42 milijuna kuna koja je bila, mislim, nakon 2 tjedna gotovo na samoj sjednici vlade i što je do sada rezultat, mislim, nije bilo u Hrvatskoj, da je iznos oštećenja isplaćen u 100% iznosu. Dakle, svi oni koji su imali štetu, koji će ju moći pravdati, dobit će 100% iznos. Sad treba ispoštovati određenu proceduru, sve je uneseno u registar šteta. Mi smo u prošli tjedan i na sjednici Županijske skupštine donesli određene odluke i sada do kraja ove godine se to sve treba ispoštivati. Treba i općinska i gradska povjerenstva odraditi svoj posao. Mi ćemo objaviti javne pozive, tako da vjerujem već početkom iduće godine ćemo moći isplaćivati prve isplate, ali kažem, do sad nezapamćeno u Hrvatskoj je da će taj iznos štete biti u 100% iznosu plaćen onim nastradalima.
Župane, na početku mandata dočekalo vas je puno izazova. Jedan od većih, možda možemo reći, bila je Daruvarska vodoprivreda. I ove godine i ta priča dobila svoj epilog. Jeste li zadovoljni? Pa jesam, svakako je. To je bio jedan onaj vrući krumpir, maltene prvog dana mog mandata, gdje smo evo na onoj svečanoj sjednici županijske skupštine morali, s obzirom da je prijetio stečaj same vodoprivrede, donesti odluku o dokapitalizaciji vodoprivrede. Dakle, obavili smo onu proceduru koju je trebalo obaviti. Prvo smo tražili neobvezujuće ponude, dakle onda su stigle 4 ponude, onda kada smo uveli obvezujuće ponude uz jamstvo 1 milijun kuna, stigle su 2 ponude, odabrana je Energovizija iz Zagreba i dokapitalizacijom od 2 milijuna eura, gdje evo, moram naglasiti, nije prodana ni jedna dionica u vlasništvu Bjelovarsko-bilogorske županije. Mi smo uspjeli spasiti onu agoniju, a to je bilo da 100 ljudi i više ostane bez radnog mjesta. Dakle, učinili smo sve, ja se moram zahvaliti i svojim suradnicima na zaista dobrom poslu. Nije bilo lako, evo, ja sam sudjelovao u pregovorima sa vjerovnicima, gdje je trebalo uvjeriti vjerovnika da se odrekne 50% svojih potraživanja, 100% kamata, i kada smo to sve uspjeli nekako skupiti, trebalo je uvjeriti i Visoki trgovački sud da mi imamo plan i da zaista postoji rješenje kako spasiti vodoprivredu, a samim time, kažem, 100 obitelji bi bilo sa onog daruvarskog i končaničkog područja itekako ugroženo. Dakle, ovom dokapitalizacijom ubrizgali smo svježi kapital. Drago mi je evo da se poslovi ugovaraju, da ima posla, i ja vjerujem kroz idući period da će to ići sve bolje i bolje, i svakako jedan od najvažnijih poteza je upravo bilo i spašavanje vodoprivrede Daruvara. Prošlog tjedna donesen je novi županijski proračun, prvi u eurima, preko 140 milijuna eura. Evo, što biste izdvojili kao najvažnije projekte iz proračuna? Što će tim novcima pa biti realizirano? Prvi proračun u eurima, 140 milijuna eura. Pa osim ovih krpanje rupa, ono što ja volim često naglasiti je da moramo gledati i na budućnost, tako da ono što me veseli da ćemo konačno i riješiti ove 2 dvorane koje se desetljećima vuku i koje su toliko novaca nažalost progutale da smo mogli puno toga više napraviti, ali kažem, završit ćemo ih. U Pisanici će biti uskoro završena i opremljena, tako da djeca mogu napokon krenuti. Isto tako evo dvorana i u Hercegovcu koja je do sad služila kao skladište krumpira. Mi smo osigurali stavku u proračunu iduće godine, tako u 3 faze podijelili da u roku 3 godine završimo i dvoranu u Hercegovcu i naravno da je opremimo, da djeca mogu konačno krenuti tamo obavljati tjelesni. Ono što još svakako želim naglasiti od dobrih mjera je povećanje subvencija u gospodarstvu, znači sa 1.800.000 na 2 milijuna kuna. Isto tako u poljoprivredi moramo misliti na naše poljoprivrednike, dižemo stavke pogotovo u stočarstvu sa 300 na 500 tisuća kuna. Zatim ono što želim uvijek gledati našim umirovljenicima sa najnižim primanjima, da možemo barem sa nekoliko kuna pomoći, tako evo 100 kuna božićnice za iduću godinu je u proračunu. Zatim izrada projektne dokumentacije, sustav navodnjavanja Kapelica Kaniška Iva, jer svjesni smo u kakvim vremenima klimatskih promjena živimo, tako da će i to biti isto bitno. Dakle, evo imamo dobrih stvari, krpamo ovo što možemo, a ovo što maksimalno se rastegnemo, to pokušavamo na najbolji mogući način plasirati dalje i učiniti sve da pomognemo svim našim općinama i gradovima. U svakom slučaju posla neće nedostajati ni u idućoj godini. Župane, hvala vam najljepše što ste bili gost u studiju portala Klikni.hr, a vama, poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i srdačan pozdrav do idućeg javljanja.